Poštovani, dobrodošli, počinje dnevnik, evo što izdvajamo na početku. Povodom obilježavanja Dana grada, novoizabrani gradonačelnik Josip Miletić za Našice najavio bolja vremena u kojima će s novoizabranim županom Ivanom Manušićem čvrsto biti povezana vertikala grad, županija, država. Svetim misam od ranih jutarnjih sati po božnostima utvrđi nastavljena višestoljetna tradicija štovanja svetog Antuna. Kome je pošlo za rukom proizvesti pobjedničku deliciju slavonskog kraja pokazat će nakon testiranja 53 uzorka ocjenjivanje slavonskog kulena. Posao, besplatni udžbenici za školarce, dnevni boravci za umirovljenike. Ako pitate Našićane, ovo su glavni problemi koji brinu stanovnike toga slavonskog gradića. Slična slika kao i u većini drugih gradova u Hrvatskoj. No, novo izabrani gradonačelnik Našica kaže kako su pred tim gradom bolja vremena, jer napokon je povezana vertikala grad, županija, država. Svaka generacija Našićana kao najveći problem ističe nešto drugo. Nezaposleni, puno ima dosta, svugdje to. I šta ja znam, djeca da daju ono za škole udžbenik besplatno, to nema. Nešto za starije da ima, da možemo komunicirati, da možemo, ne znam, eto tako sastajati se. Da živim, eto. Što se tiče nas starije, a mladi, mladi ni nema, oni su svi otišli, ni nemaju Našicama. Svi su po raznim zemljama. Mirovina da budu malo bolja. Našicama nedostaje da bi život bio bolji, to ste me pitali. Nedostaje pristup prema čovjeku. Ne briga po glavarstvu prema čovjeku. Oni brinu o dvorcu i ulažu 30 milijuna kuna, a ne ulažu u čovjeka. Što će nama grad ako nemamo ljude? Izlaze nam, odlaze u Irsku, je li tako? Nema posla. Ovaj mali slavonski gradić proslavio je svoj dan, i to 788. Dan Našice obilježava se na blagdan svetoga Antuna Padovanskog. Tim povodom podno spomen obilježio uskrsla Hrvatska, položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Novoizabrani gradonačelnik najavljuje bolja vremena za Našice, jer kaže napokon je ostvarena vertikala grad, županija, država. Grad Našice, uvjeren sam da će imati podršku sa svih strana. Evo, danas je ovdje uz sve ove lijepe događaje. Na prvom radnom danu bio je i župan gospodin Ivan Anušić, ja mu na tome zahvaljujem. Uvjeren sam da će ta suradnja biti još bolja nego što je bila. A evo, na nama Našićanima je da se potrudimo da i dalje budemo inicijatori svih onih kvalitetnih ideja koje smo pripremili. Puno toga smo i realizirali, ali uvjeren sam u kvalitetnu budućnost našega grada. Svoju podršku potvrdio je i osječko-baranjski župan. Želim im puno uspjeha u radu. Županija će biti tu da im pomogne u njihovoj realizaciji njihovih projekata. Našice su već i nagrađivane kao najljepši mali kontinentalni grad i vjerujem da će to tako biti u budućnosti. Iako mu je ovo tek prvi radni dan, župan je istaknuo kako zna dosta o Našicama jer je bio u kontaktu i s bivšim i novim gradonačelnikom. Našice su grad koji dobro realiziraju svoje projekte, dobro komuniciraju sa EU projektima, dobro komuniciraju sa ministarstvima i to treba sad samo malo uskladiti i pomoći oko nekakvih projekata koji se tiču njih samih. Naravno da su tu projekti vezani ono što županija inače financira, to je prvenstveno školstvo i zdravstvo. I tu ćemo naravno dati puno poticaja i u svakom slučaju nema prevelikih problema u gradu Našicama, to je bitno za reći. Gradonačelnik Miletić svoju funkciju preuzeo prije 2 tjedna i kako sam kaže, prve radne poteze već povukao. S obzirom da su 4 godine pred njime, izrazio je nadu da će opravdati povjerenje koje su mu sugrađani dali na netom završenim izborima. I u općini Semeljci se slavilo. Sa svojih 4.500 stanovnika pripada srednje velikim općinama koje svoj razvoj u ovom dijelu Hrvatske baziraju na poljoprivredi. Unatoč nepovoljnim gospodarskim i demografskim okolnostima, u Semeljcima su vrlo aktivni po pitanju unapređenja komunalnog standarda. A rekapitulacijom učinjenog i planovima za budućnost obilježen je Dan općine. Sustavni rad na unapređenju komunalnog standarda cijele općine Semeljci traje već niz godina, a rezultat toga su kvalitetni uvjeti za život većine stanovnika. Od većih nedovršenih projekata ostala je samo kanalizacijska mreža. Mi vam imamo vodovodnu mrežu na cijeloj općini, plinsku mrežu na cijeloj općini, javnu rasvjetu na cijeloj općini. Uredili smo deponije komunalnog otpada, imamo reciklažno dvorište, razvrstavanje otpada na kućnom pragu. Planova za budućnost ima napretek, neki su pred realizacijom, a na neke tek treba participirati kroz razna sufinanciranja. Nažalost, primjećuje načelnik Lončarević, zbog političke nestabilnosti i izvanrednih izbora mnogi projekti još uvijek stoje na mjestu. Mi smo pripravili projekte za uređenje naših nogostupa koji su rađeni prije 30 i više godina, njih treba rekonstruirati. Imamo projekte za 4 sela, jer se mjece smo riješili, za
energetski učinkovitu javnu rasvjetu, da promijenimo rasvjetu. Znači, imamo projekte za ceste. Mi smo jednu cestu prijavili prema deponi, sve ove ostale smo uredili. Znači, projekata infrastrukture, sve što je nama potrebno, imamo spremnih, međutim, za financiranja čekamo natječaj. Čelništvo općine svjesno je osnovnog resursa na svojem području, poljoprivrednog zemljišta. Upravo u tom smislu očekuju se i nove investicije uz već postojeće i dobro uhodane tvrtke koje posluju na ovom području. Ako se i pojavi kod nas nešto, vezano je za poljoprivredu. To su privredni subjekti koji su vezani uz poljoprivredu, stočarstvo i tako dalje. Tako da nešto drugo gdje bi se zaposlilo puno ljudi u malom prostoru, nažalost, i trenutno sada jer nemamo takvih ponuda. Proračun općine iznosi oko 5 milijuna kuna, a uz povlačenje sredstava iz različitih državnih ili europskih fondova znao je doseći i 12 milijuna. Proslavi dana općine ovoga je puta po prvi puta u funkciji župana sudjelovao i Ivan Anušić. Čestitam svim stanovnicima općine Semenci njihov dan i mogu reći da općina Semenci dobro funkcionira. Iz moje perspektive, dok nisam bio župan, sam bio načelnik općine, znam da općina Semenci imaju dobre razvojne projekte, imaju dobre potencijale, posebice u poljoprivredi. Nadam se i vjerujem da će tako i nastaviti dalje. Od Osječko-baranjske županije će imati apsolutnu potporu u svim svojim projektima, čak ćemo imati inicijative za razvoj nekih novih projekata. Prije svečane sjednice općinskog vijeća okupljeni mještani i gosti položili su vijence i zapalili svijeće za sve poginule stanovnike i branitelje općine tijekom Domovinskog rata. Kako intenzivno bavljenje zahtjevnim sportskim ili glazbenim aktivnostima nikako ne isključuje kontinuirano pohađanje visokoobrazovnih i drugih stručnih ustanova, konkretnom su inicijativom poručili iz prve osječke privatne gimnazije Gaudeamus. Rugu suradnje i stručne pomoći vrijednu čak 50.000 kuna iz Gaudeamusa su pružili mladim nogometašima Akademije Krpani Babić i Tamburaške škole Batorek. U svjetlu činjenice kako u hrvatskom obrazovnom sustavu bavljenje sportom, glazbom ili nekim trećim oblikom intenzivnih izvanškolskih aktivnosti neminovno dovodi u pitanje uspješan nastavak redovnog obrazovanja, odnosno profesionalnu orijentaciju i pozicioniranje na tržištu rada, osječka privatna gimnazija Gaudeamus odlučila je pomoći polaznicima Tamburaške škole Batorek i nogometne akademije Krpani Babić. Ko to nije prošao, teško može shvatiti kako je tim mladim ljudima teško i kako je izuzetno naporno održavati i neki školski uspjeh koji bi ti trebao osigurati određenu budućnost, neki sigurni posao i sportsku karijeru. Znači, tate i sami da na kraju premali broj ljudi u glazbi i u sportu uspijeva ostvariti egzistenciju kroz taj dio priče. U prostorijama gimnazije Gaudeamus potpisan je ugovor o donacijama Tamburaškoj i nogometnoj školi ukupne vrijednosti 50.000 kuna kako bi potakli odgoj i obrazovanje mladih osječkih nogometaša i tamburaša koji postižu vrlo zapažene rezultate u Hrvatskoj i inozemstvu. U okviru ovog našeg zajedničkog projekta, mogu reći, ugovora u suradnji, mladim ljudima i glazbene škole i akademije ponudimo karijerno savjetovanje. Znači, jako je važno da djeca što prije pronađu svoju zonu interesa i da se počnu lagano baviti onim stvarima koje bi, ako sport i glazba ne budu išli na zadovoljavajućoj razini, bez ikakvih se problema mogli preorijentirati i u budućnosti na taj način zarađivati život, odnosno ostvariti egzistenciju za sebe i za svoje obitelji. Zahvaljujem se Saši na ovom potezu. Prije svega, važno je profilirati senzibilitete učenika. On govori iz svoje pozicije, govori iz svoje pozicije. Poslije prve ili druge godine apsolutno dajemo akcenat na onom što učenik ima. Da li ima razvijenu melodiju ili sluh ili ritam i u tom pravcu ga usmjeravamo. Sport je prekrasan i on nudi zdravlje, nudi snagu, nudi izazove. Međutim, obrazovanje kao tako im donosi da oni budu pobjednici. Ja se ovim putem zahvaljujem gospodinu Saši Šakiću i gimnaziji Gaudeamus na iskazanoj inicijativi i pomoći koju je on nama ustupio. Potpisani ugovor o donaciji bit će konzumiran u narednoj nastavno-školskoj godini, odnosno do konzumacije navedenih 50.000 kuna stručno-nastavne donacije, a cijeli će zajednički projekt gimnazije Gaudeamus aplicirati prema raspoloživim fondovima Europske unije.
A svetim misama od ranih jutarnjih sati i pobožnostima utvrđi se nastavlja više stoljetna tradicija štovanja svetog Antuna. Uz ostale kreposti među katolicima, često i nekatolicima, sveti Ante je diljem svijeta poznat i po skrbi za siromašne i po brzoj pomoći u nalaženju izgubljenih stvari. I ove su godine omiljenom svecu hodočastili deseci tisuća hodočasnika, od kojih mnogi kažu kako su ih zagovori uslišanja svetog Antuna dovela do obraćenja. Sveti Antun Padovanski smatra se jednim od velikana duha katoličke crkve. Rodio se krajem 12. stoljeća, dakle 1182. i onda živio je relativno kratko. Dakle, ali u samom početku bio je redovnik Augustinac, tek kasnije, dakle nakon što je susreo braću Franjevce koji su dolazili u njegov samostan prosjeći hranu, a još više kada su prvi mučenici koji su u Maroku dali svoj život za katoličku vjeru i za crkvu, tada je osjetio u sebi želju da postane Franjevac, da imam poput njih pođe u Maroko i da tamo onda svjedoči za Krista, dakle da sam podnese mučeničku smrt. Sveti Antun štuje se još od dolaska Franjevaca u Osijek u Franjevačkoj crkvi Svetog križa utvrđi. O tome svjedoči molba Franjevaca caru Franji I. iz 1697. da im dopusti sagraditi veću i prostraniju crkvu u kojoj je izgrađeni pokrajni oltar Svetog Antuna. Oko njega se do danas okupljaju vjernici preuzimajući strukove cvijeća, posebice ljiljana i njima obilazeći središnji oltar. Svetac, dakle, koji se odlikovao jednostavnošću, poniznošću, skromnošću. Dakle, svetac koji je imao osjećaja i ljubavi prema Bogu, ali tu svoju ljubav prema Bogu onda je nekako i svjedočio s ljubavlju prema bližnjemu. Zato evo, i danas je sveti Antun svetac kojemu se utiču svi. Dakle, i bogati i siromašni, i pravoslavci, i muslimani, i katolici. Dakle, svi oni prepoznaju u svetom Antunu čovjeka i sveca koji evo, jednako ljubav dijeli. Male procesije znak su vlastitog pročišćenja, no pravo obraćenje počinje u srcu čovjeka, a mnogi vjernici svjedoče kako su ih upravo čuda i uslišanja svetog Antuna dovela do rasta u vjeri. Ja sam u životu jako puno uslišanih molitava imala od svetog Antuna. I za sebe i za svoju djecu, ali mislim i slijediti njega, to je zaista pravi put za vječno, za spasenje. Što sam poželila, to mi se često puta i ostvarilo. Tako da je on za mene veliki svetac. Veliki svetac za sve nas, za dušu, za lijek, eto, za sreću. Uz ostale kreposti među katolicima, a često i nekatolicima, sveti Ante je diljem svijeta poznat po skrbi za siromašne i po brzoj pomoći u nalaženju izgubljenih stvari. U svetog Antu često se veže ljiljan. Ljiljan koji viđamo u rukama svetog Antuna je znak nevinosti. Ja znamo da je sveti Antun upravo odlikovao se tom jednom nevinošću i onda evo ljudi upravo želeći u time da pokažu da žele biti poput svetog Antuna nevini u svome životu, donose taj znak ljiljana na oltar ili ga nose u svoje domove. I nakon 300 godina sveti Antun na ovom mjestu privlači tisuće hodočasnika. I dok su odrasli zatražili pomoć u nevolji, djeca se Antunovu najviše vesele zbog kirbaja, luna parka i slatkiša kao neizostavnog dijela folklora. Tradicionalno ocjenjivanje slavonskog kulena po 17. put zaredom održano je u organizaciji Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Osijek i Prehrambeno-tehnološkog fakulteta u Osijeku. 53 uzorka fizičkih i pravnih osoba. Ocjenjivačko povjerenstvo na čelu s Goranom Kušecom ocijenilo je prema nekoliko kriterija: izgledu vanjske površine, čvrstoći, izgledu presjeka, okusu i mirisu. Kulenovi koji dobiju više od 90 bodova dobit će zlatnu medalju, od 80 do 90 srebrnu, a između 70 i 80 brončanu. Prema prvim dojmovima, kvaliteta kulena ove godine u skladu je s prosjekom i ne odstupa previše od očekivanih parametara. To su uglavnom svi gospodarski subjekti koji su registrirani, koji imaju svoje komore, koji se mogu, ja bih rekao, otkrivati svim problemima, posebno kad je riječ tih klimatskih uvjeta, jer je ova godina je dosta bila karakteristična kao jedna i kišovita i hladna godina i bez jedne adekvatne opreme apsolutno se nije moglo ući u tu proizvodnju. Tehnološki napredak, ali i educiranje proizvođača rezultiraju sve kvalitetnijim uzorcima. Uz to, i ovakva ocjenjivanja imaju svojevrsnu edukativnu komponentu, jer natjecatelji dobiju preporuke i smjernice za još uspješniju proizvodnju. I danas Hrvatska je jedna izuzetno skromna država u proizvodnji svinjskog mesa. Negdje po najnovim podacima zaklano je
u zadnjoj godini 2016. godine negdje oko 740.000 tovnih svinja, što je apsolutno nedostatno za potrebe Republike Hrvatske. Iako je godišnja proizvodnja kulena oko 500 tona, što zadovoljava potrebe domaćeg tržišta, veći dio ipak dolazi iz velikih sustava. Ulaganje u male proizvođače u tom smislu još značajnije. Bez razvoja i obnove stočarske proizvodnje na prostorima Republike Hrvatske, dakako iluzorno je i razgovarati danas sutra o proizvodnji kulina koji bi trebao biti brend i slavonske i hrvatske stočarske proizvodnje. Unatoč postojećim problemima poljoprivrede i stočarstva, pristigli uzorci ocjenjeni su prema već dobro poznatim kriterijima: izgledu vanjske površine, čvrstoći, izgledu presjeka, okusu i mirisu. Kulen koji ima najmanje negativnih bodova, ali kreće se sa 100, od svake skupine koje sam nabrao odbije se određen broj bodova, kulen koji prikupi najveći broj bodova u stvari je šampionski. Upravo je sredina lipnja idealno vrijeme za ocjenjivanje kulena, koji je prema svojim svojstvima najkvalitetniji u ovo vrijeme zrenja. Prema običaju, nakon donošenja svoga suda, ocjenjivačko će povjerenstvo na predstojećoj svečanosti nagraditi najuspješnije ovogodišnje proizvođače. U svom prvom službenom prijemu kao novi župan Osječko-baranjski, Ivan Anušić ugostio je igračice i stručno vodstvo Hrvatske ženske rukometne reprezentacije. Oni u Slavoni borave u sklopu priprema za kvalifikacijske susrete za dolazak na svjetsko prvenstvo 2018. u Njemačkoj. Župan Anušić poželio je najboljim hrvatskim rukometašicama ugodan boravak i puno sportske sreće, unatoč činjenici kako su izabranice Gorana Mrđena prije 3 dana poražene u Osječkoj dvorani Gradski vrt 23-28 u prvom kvalifikacijskom susretu od Slovenije. Rukometašice su i ovom prigodom istaknule veliku gostoljubivost na koju već poslovično nailaze za svojih posjeta istočnoj Hrvatskoj. I ovo je prigoda da ugostimo hrvatsku rukometnu reprezentaciju. Svaka nacionalna reprezentacija je dobrodošla i drago mi je da su se odlučili u Osijeku baš odigravati ove kvalifikacijske utakmice. Naravno, ja sam iskoristio priliku da ih pozovemo ovdje, da ih upoznam, da ih malo upoznamo sa našom županijom, sa našim gradom i na kraju krajeva, ako je potrebno bilo kakva pomoć hrvatskoj rukometnoj reprezentaciji, nadam se da to rukometnoj reprezentaciji ne treba, ali ako treba, županija Osječko-baranjska mi je spremna pomoći, naravno, evo, sa ovakvim gostoprimstvom kakvi smo iskazali u ovim proteklom razdoblju dok su oni ovdje igrali kod nas u Osijeku i dok još uvijek igraju. Pa s tim da sam ja iz Dalmacije i da nisam prvi put u Osijeku, nisam bila iznenađena jer stvarno svaki put kad dođemo i sa reprezentacijom i sa klubom, stvarno smo dobro primljeni i stvarno ne možemo se požaliti na ništa, stvarno je bilo odlično sve. Uzvratni kvalifikacijski susret protiv Slovenije hrvatske rukometašice igraju 15. lipnja u Celju. U nas žena u našem sportu je svašta moguće. Svjedoci smo puno toga i kod muškaraca, čak sami znate na prvenstvu i u Poljskoj koju smo razliku trebali sti da prođemo, tako da mislim tih 5 razlike uopće nije nedostižno. Mislim samo da se par kockica u svojoj igri mi moramo složiti i mislim da bi u Celju mi mogli i slaviti čak i tih 5 golova više. Sutra nas očekuje djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu na oblaku. Uz povremeno više oblaka mjestimice će biti kiše i lokalnih grmljavinskih pljuskova. Na kopnu će biti slabog i umjerenog sjeveroistočnog, na krajnjem istoku sjeverozapadnog vjetra. Jutarnje temperature ugodne, na kopnu od 14 do 20. Najviše dnevne temperature u kopnenoj Hrvatskoj između 25 i 29 stupnjeva Celzijevih. U dnevniku Osječke televizije toliko. Preporučamo i nastavak našeg programa. Doviđenja.